Zrinski je 7 kola prije kraja sezone osvojio naslov prvaka u jednoj sjajnoj pobjedi protiv ekipe Sarajevo. Pa je, ja ne znam šta da kažemo, ovo je predivna atmosfera, ljudi su došli na tribine, podržali nas, ekipa je dala svoj maksimum, 4 gola, tako da nemamo o čemu tu pričati. Čestitke, znači Sarajevo na fer i korektnoj borbi, evo, Zrinski je šampion. Rekao si prije nekih par mjeseci da je cilj sa Zrinskim osvojiti naslov prvaka, ostvario si cilj. Pa gledajte, imamo mi i dalje svojih ciljeva i motiva, ovo je samo jedan od tih. Sretan sam, zadovoljan sam ovdje. Nakon cijele priče, jako sam sretan što sam došao ovdje i osjetio Mostar. Evo ovaj naporan rad i trud se isplatio. Evo iskoristili smo, možemo reći, prvu meč loptu. Pobijedili smo Sarajevo 4-0 na domaćem terenu. I nemam šta reći, osjećaj je nevjerovatan i ovo trebamo sada proslaviti. Idemo dalje, imamo još 7 kola, odraditi maksimalno koliko možemo i to je to. Zaista Zrinski sjajan ove sezone, pobjedio je sve protivnike neke po više puta. Jesi li se nadao ovakvom scenariju? Pa je sigurno nevjerovatno. Ajde! Sigurno nevjerovatna sezona za nas. Pa evo, onaj, ne znam šta reći. Sigurno, teško, ovo će se teško ponoviti. 7 kola prije kraja osigurali smo naslov. Mi smo vjerovali, radili smo naporno. Dobra ekipa, sjajna atmosfera, dobro smo sve to posložili i na kraju, evo, titula je tu rezultat. Idemo u Europu. Tako je, poslije, možemo reći, godinu dana pauze, sada smo vratili titulu u Mostar, idemo u Europu, idemo pokazati u što boljem svjetlu i izvući maksimum iz toga, pokušati napraviti povijest, da uđemo u grupnu fazu.